Sjajne kaštelanske mažoretkinje. Još jedan veliki pljesak za dobrodošlicu mimohoda sudionika večerašnjih programa, sjajnog umjetničkog programa, možda jedinstvenog u Hrvatskoj. Znate, svi su nekako imali Bečku filharmoniju, koncerte, političare, ali Rogoznica i Marina Frapa vam daruje nešto drugačije. Posebno za vašu čast, jedna točka svjetskih prvakinja kaštelanskih mažoretkinja. Pozdravljamo svakoga i prvo čestitamo Hrvatskoj da je stupila u Europu još jedan put. Znači, svaka čast, Hrvatska je članica Europske unije. Mi smo vam došli iz Gradišća, Gradišće vam je u Austriji, u Mađarskoj, Slovačkoj, tako da smo ovom povorkom, a to je upravo i početak našeg putovanja 14-dnevnog, 480 let da su nas odselili
da opet branimo Beč. Znači Hrvati, kao što ste prije vidjeli Sinjane, oni su tu, a mi smo morali otići gore. Imate Da jedan pokažemo simboličan naziv, hrabrost. postaza naših starih, je li? Dakle, sve ovo radite da se nekako hrvatska riječ, tradicija nikad ne zaboravi, je li tako? Tako je. Mi smo došli da povežemo Hrvatsku i Hrvate izvan Hrvatske. Ima nas malo i moramo biti čvrsti, jedinstveni i pokazati to svijetu. Inače, ideja o osnivanju povijesne postrojbe Kliški uskoci javila se iz želje da se na jedan način revitalizira povijesna i kulturna baština Klisa, te se s njime stvore preduvjeti za turistički i gospodarski uzlet Klisa. Ilu gradine i bisernog stupina, usnula je morska vila, roboznica moja bila. Usnula je morska vila, roboznica moja mila. Snivaj mi slatko, koliko moja, lipa je svaka, svizdana ti noć. Snivaj mi slatko, roboznice moja, divo